Postizanje jednakopravnosti i pune konstitutivnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini važno je vanjsko-političko pitanje Hrvatske. Kakva vi konkretna rješenja u tom kontekstu nudite? Problem je 30 godina. Znači, od potpisivanja Dejtonskog sporazuma koji je zaustavio rat, hrvatska vlada i predsjednici koji su bili u tom vremenu nisu riješili taj problem. Problem je još gori samim s tim što se Hrvati iseljavaju. Ja sam sa svojim timom izradio jedno rješenje, ali ono nije moguće ako inicijativa ne dođe iz same Bosne i Hercegovine. I zagovornik sam rješavanja Dejtonskog sporazuma i žao mi je što Bosna i Hercegovina nije napravila nikakav napredak, a najviše ih zapravo kočimo mi koji nećemo pomoći. Rješenje postoji, Bosna i Hercegovina može biti Švicarska i može ući brzo u Europsku uniju, ali inicijativa mora doći iz Bosne i Hercegovine gdje ću ja kao predsjednik Republike Hrvatske arbitrirati i pomoći da se taj problem riješi i da sva tri konstitutivna naroda budu ravnopravna i ponosna na svoju državu.